sami ulazak u Mostar nakon Salakovačke brane nalazi se neka od najboljih mjesta za ribolovce. Smaragdna zelena Neretva krije mnogo toga u svojim brzacima i dubinama. Naša namjera je bila uhvatiti endemsku vrstu koju ova rijeka krije, mekousnu pastrnku. Neretvanska mekousna pastrnka jedino na svijetu živi u vodama Jadranskog sliva, Neretvi i njenim pritokama. Bistro Bosna i Hercegovina. Ja se zovem Balić Esad, čuvar sam ribolova na području bivše opštine Mostar Sjever. Naše područje ili zona odgovornosti se proteže od izlaza iz Mostara, to je Sutine do mosta Begić Begović iznad brane Grabovice. Trenutno se nalazimo na području 2 km ispod brane Salakovac. Danas je Neretva malo veća, voda je mutna, pa riba slabije grize. Ali već imali smo nekoliko udaraca, ribara trenutno nema. Ovdje smo da isprobamo lov na varalicu, na potočnu pastrnku, mekousna ako se javi i ako se ne nadamo na ovoj. Pokušavamo da prevarimo mekousnu pastrnku, endemsku vrstu. U cijelom svijetu plaćali bi dukatom da mogu da ufate tu ljepoticu. A evo i mi se trudimo, nadam se da ćemo imati. Tamo u daljem pravcu, znači gdje se voda, brzina i mirnoća spajaju, tu leže te kraljice ove rijeke, a u našem bližem dijelu nalaze se potočare, Mavrovke, Zlatovčice i sve ostale grabljivice iz ove vode. Istraživanja akumulacionog jezera Salakovac pokazala su da ovaj ekosistem naseljava 9 vrsta riba. Od pastrmskih riba u jezeru Salakovac su zastupljene potočna pastrmka, neretvanska mekousna pastrmka, glavatica, kalifornijska pastrmka i jezerska Zlatovčica. Upravo vidite vrstu potočare i sitnopjege neretvanske. Znači ovo je iz neretvanskog sliva. Uzela je momentalno varalca Diabolo Balzerov trojka. Evo, vidite tu ljepoticu sa tim pjegicama lijepim. Kako izgleda. A najljepši moment što može da se desi je ovaj. Kad ona ide nazad. Ribolov na podudnom ušću je dozvoljen bio i prije rata, tako je i do danas ostalo. Imao malih problema sa krivolovom. Tu nam isto dobro pomaže onaj policijska stanica Mostar Sjever. Odradili smo prvih godina nekoliko mreža, bilo je i ovih sa strujom. Uglavnom, svedeni su na minimum. Kako će dalje biti, ostaje na nama. Evo danas, jedino što mi se ne sviđa, bile su velike kiše i malo se ova ljepotica rijeka zamutila, ali bez obzira dobra je za varalice, izuzetna je danas. Nadamo se nekom većem uspjehu, pa vidjet ćemo. Evo i ovo su momenti koje ne volim uopšte na vodi, ali to je posljedica velikih voda, odnosno i malo ljudske nemarnosti, ali uvijek se nađe neko ko bi to mogao da sredi, pa ćemo ovo poslije da uklonimo na pozitivno mjesto. E moj Jasko, koga zovnu ti danas da ti pokaže kako se riba lovi? Pa znaš ti da neće riba poštena čovjeka. Ali evo ja ću pokušat tebi jednu muhu naperit pa da digneš našu meku iz ovih naših finih ovdje prostora gdje leže čak i od 3 kg. Sad ćemo Jasko naperiti našu poznatu podvodnu muhu
zvan Uljubin kapuč, jer mislim da moguće da će na nju danas uzeti mekousna pasemka ili lipljen, zato što je se malo voda zamutila. Inače, to je period muhe kada padavac, odnosno vodeni cvijet pada na vodu, a to je u nas period negdje oko kraja 6. mjeseca. Prvo ćemo joj staviti malo repića, jer vodeni cvijet ima repić i to radimo iz vrata pjevca, grao boje. E što je interesantno za naša prostore ovdje, mi većinom vunice nosimo sa sobom i perimo na licu mjesta. Sad ćemo uzeti osnovni materijal za trup muhe. Negdje 80. godina naš poznati ribar sa Neretve, Ljuba Janjić, je otkrio ovu boju dugog ženskog kaputa. Tako da, kada je otkrio tu boju, krenula je potraga za tom gospođom koja je nosila dugi kaput i uspjeli su je ubijeti da je on kupe u robnoj kući Razvitak novi dugi kaput, a ovaj su uzeli i podijelili između sebe ribari sa prostora Mostara i Bijelog Polja. Idemo sada polako sa formiranjem prešare preko trupa. Pređemo tri puta i onda napravimo jedan dupli vez na vratu udice. Nakon toga prićemo formiranju nožica, a ona će biti isto tako iz vrata pjevca, ali crvene boje. Sad to nanosimo fino na vrat muhe i ponovo dolazi do vezanja. I to bi bilo to koje stavljamo na normalno jednu od priperaka. Znači, mi pravimo spravu, što mi Hercegovci kažemo, a vi Bosanci forfu, jel tako? Znači, formiramo forfu od tri muhe. Jedna od njih je poznata naša muha Ljubin kaput, koja najbolje pali što se tiče mekousne pasemke na ovim prostorima, a boga mi i lipljena, jer na ovim dijelovima od Bukova pa do Salakovačke brane još uvijek se na našim terenima može uhvatiti lipljen. Naši su izvori članarina koju uplaćuju članovi ribarskog udruženja. Mi to imamo negdje od 150 do 200 članova. Zatim imamo posebne ugovore, pravimo svake godine sa sarajevskim udruženjima, tako da njihovi ljudi dolaze i ovdje love, kao i naši ljudi koji imaju naše dozvole, prema tome i njihova dozvola vrijedi na ovim. E, ovo vam je ta ljepotica najljepša na svijetu što postoji, imate. Moj prijatelj Eno je došao da nam malo pokaže svoje umijeće sa mušicom. To je ta ljepotica o kojoj sam vam pričao. Nigdje na svijetu je više nema. Imate samo u Neretvi, znači endemska vrsta. Pogledajte ta mekana usta koja je snabijena naprijed. Ovo je primjerak manji. Najveći uhvaćen ovdje primjerak je bio 5 kila i 600-700 grama. Bistro ribari BiH i širom svijeta. Sanjajte ovu ribu.